Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. U današnjoj temi ću vam govoriti nešto više o jednom izvanrednom začinu, kojeg ste vi vjerojatno puno puta vidjeli, nekad ste ga možda i koristili, a ne znate njegove iznimne zdravstvene blagodati. Danas ću vam govoriti o nečem što se naziva zvijezdani anis, koji dolazi iz Ilicum verum, vrste zimzelenog stabla podrijetlom iz određenih dijelova Vijetnama i Kine. Stablo proizvodi plod poznat kao zvijezdani anis koji se dodaje kao začin raznim vrstama jela, ali ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Što se tiče samoga ploda, on se bere prije samog sazrevanja i onda kasnije se suši i onda se može koristiti recimo kao prah ili kao oni poznati suhi plodovi zvijezdanog anisa. I mi kada govorimo okus zvijezdanog anisa se često opisuje kao sladak. Smatra se ključnim sastojkom u prahu od 5 začina. Mješavini začina koji se koriste u kineskoj kuhinji, koja uključuje klinčiće, kineski cimet, sjemenke komorača i sečuansku papriku, što je nevjerojatno bitno za reći. I on kao začin se koristi stoljećima, čak bi rekao i tisućama godina, iz kulinarskih, naravno i zdravstvenih svrha i naravno, rekli smo, podrijetlom je iz Bliskog istoka i specijalno iz same Azije. I govorimo zapravo da on u sebi ima određenih vrsta spojeva koji imaju nevjerojatan snažan učinak na naše zdravlje. Prije svega posjeduje jedan spoj koji se naziva linalol, poznat kao prirodni terpenski alkohol koji ima antimikrobna i antiprotupalna zapravo svojstva. Ono što vi isto tako možete očekivati u samom zvijezdanom anisu bit će prilično velika koncentracija vitamina C, što je onako divno za reći. I sam zvijezdani anis ima nešto što se naziva šikimska kiselina. Ne samo da je ovaj spoj čest sastojak mnogih lijekova protiv gripe, već može imati snažna antibakterijska svojstva i postoji nešto što se naziva anetole. To je aromatični spoj koji pomaže u borbu protiv raka, dijabetesa i puno drugih perspektiva. I ono što je recimo isto izvanredno bitno za reći. Mi kada govorimo o zvijezdanom anisu, na tržištu ga vjerojatno možete pronaći u dvije verzije. Jedna je kineski zvijezdani anis, drugi je japanski. Jako vodite računa da uzimate ovaj kineski, jer onaj japanski specijalno može biti izuzetno čak i loš za zdravlje. Dakle, razmišljamo o kineskom zvijezdanom anisu kao da je puno bolja verzija onoga što želite konzumirati. I kada govorimo, anis zapravo ima izuzetno jak i ugodan miris i specifičan slatki okus. Možemo dati da je od davnina poznat kao lijek za želučane probleme i same probavne tegobe. I vi nećete vjerovati, čak i u staroj Grčkoj, pa Hipokrat su spominjali zvijezdani anis u svojoj svakodnevnoj konzumaciji. Vi ukoliko konzumirate zvijezdani anis, možete ga koristiti u formu praha, čajeva, dodataka jelu, značajno poboljšavate funkcioniranje vaše probave i želučanog sustava. Kada uzimate ovaj sami zvijezdani anis, apsolutno se preporučuje kod osoba koje imaju otežano mokrenje, jer potiče rad bubrega i djeluje kao blagi, naravno, diuretik, što je izuzetno bitna perspektiva. Dakle, ukoliko ste u potencijalu da imate probleme sa bubrezima, otežano mokrenje, recimo sami problemi sa infekcijama mokraćnog sustava, vama zvijezdani anis ovdje itekako može pomoći. I kada govorimo o zvijezdanom anisu, izuzetno je dobar za dišne puteve. Poznato je naime da olakšava kašalj i pročišćava dišne puteve, te sama pluća, pa se preporuča kod prehlade, bronhitisa, astme i gripe, što je super perspektiva. Ono što još se zna da zvijezdani anis ima mogućnost zapravo sprevladavanja problema sa neplodnošću i potiče čak seksualni nagon, što djeluje kao prirodni afrodizijak. Vi ukoliko redovito koristite sami anis, nevjerojatno će blagotvorno djelovati na vaše zglobove. Ukoliko imate problema sa artrozama, koljena, kuka, recimo imate bolove u leđima, vama zvjezdani anis ovdje može značajno pomoći. Ova vrsta zvijezdanog anisa regulira menstruaciju, pomaže kod menopauze,
a posjeduje snažna antimikrobna svojstva, specijalno je dobar za blokiranje problema vezano sa Escherichiom coli, pa drugih vrsta tegoba koji izazivaju proljeve, recimo probleme sa samim plućima i sl. Ono što je isto tako bitno za reći, zvijezdani anis se može koristiti kao prirodni lijek protiv gljivičnih infekcija, recimo infekcija kandidom ili kandidijaze, možete koristiti ovo kao prirodan lijek. I ovi sastojci koji se nalaze u zvijezdanome anisu imaju antikancerogena svojstva, što znači da sprečavaju nastanak raka, što je nevjerojatno bitno za reći. I kada govorimo o ovome, dakle, zvijezdanom anisu, on poboljšava zdravlje našega srca. Prepun snažnih antioksidanasa, zvijezdani anis može pomoći u smanjenju oksidativnog stresa, spriječiti nakupljanje štetnih slobodnih radikala i pomoći poboljšavanje zdravlja samoga srca. Otkriveno je da ekstrakt etanola zvijezdanog anisa pomaže normalizirati promjene u težini, krvnom tlaku, što je super perspektiva. Dakle, ukoliko već imate problema sa srcem, imate problema sa visokim krvnim tlakom, ukoliko želite prevenirati na prirodan način nastanak krvnih ugrušaka, dakle, tu će vam zvjezdani anis pomoći. Radi svojih zdravstvenih blagodati i specifičnih sastojaka djeluje kao sredstvo za sprečavanje samoga dijabetesa, preveniranje nastanka, dakle, rezistencija na inzulin, dijabetesa, super perspektiva. I ono što još, dakle, možemo reći, anis čini zapravo njegov najučinkovitiji dio je što se naziva anetol. Anetol je u stvari glavni sastojak eteričnog ulja kojem pripisujemo brojna ljekovita svojstva. U sjemenkama anisa nalaze se vitamini C, vitamini B skupine, ali i elementi u tragovima kao kalcij, željezo, magnezij, mangan, cink i bakar, što je nevjerojatno, dakle, bitno za reći. I vi, rekli smo, možete anis koristiti u čaju, možete koristiti kao, rekli smo, kao dodaci prehrani, kao recimo prah. I zvjezdani anis se čak može koristiti, rekli smo, u formi obloga, ali prije svega trebali bi napraviti čaj od zvjezdanog anisa. On se super jednostavno pravi. Dakle, uzmite usitnjeni zvjezdani anis i morate imati jednu malu žličicu, dakle, zvjezdanog anisa, koju ćete staviti u jednu šalicu od 200 ml. U tu samu šalicu dodajte isto tako 200 ml kipuće vode i ostavite nekih 10 do 15 minuta, neka se sastojci iz samog zvjezdanog anisa, dakle, upiju u, naravno, sami čaj. Nakon toga ćete ga procijediti i već imate pripremljeni čaj koji možete piti, rekao sam, za sve one tegobe. Oblozi se prave tako da se namoči u čaj, recimo, sterilna gaza ili nekakvi, dakle, sterilna, recimo, krpa ili slično, i onda ako imate, recimo, problema sa zglobovima, imate, ne znam, bolno koljeno, bolna leđa, možda bolove u koljenima, čak i za bolove u stomaku, možete, dakle, obloge baze, naravno, čaja od zvjezdanog anisa staviti i ostaviti 10 do 15 minuta i to će vam olakšati tegobe. I još jednom, dakle, napominjem vam, dakle, da postoje dvije verzije, to su kineska i japanska. Japansku, ako uzimate na usta, može čak biti otrovno. Dakle, uzmete kineski zvijezdani anis, konzumirajte u raznim perspektivama, će značajno poboljšati vaše zdravlje. Ali vi, moji dragi gledatelji, da li ste ikada konzumirali zvijezdani anis? Imate li vi možda nekakvu recepturu za sve nas? Komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa. Vjerujem da velikom broju osoba može biti interesantno. I naravno, ukoliko želite da vas ja liječim od vaših bolesti i oboljenja na najbolji prirodni mogući način, dakle, imat ćete, dakle, ovdje brojeve telefona, nazovite moju ordinaciju, dogovorite termine, ja ću se, drage volje, potruditi izliječiti vaše bolesti i oboljenje. I naravno, moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ako dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal. Začini su jedne od najzdravijih, ajmo tako reći, opcija prirodnih liječenja. U tim malim koncentracijama najčešće imate krcata velikog broja nutrijenata. Začina imate stotine tisuća vrsta, a specijalno ću vam preporučiti jedan koji je izvanredan za srce, za dijabetes, za probavo i puno drugih tegoba. Ukoliko želite saznati koji je to fenomenalni začin za vaše zdravlje, ovdje pored mene imate video zapis. Kliknite na njega, saznajte puno više informacija o ovoga. Hvala najljepše što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.